Velik pozdrav svima i dobrodošli u čini mi se 23. nastavak našeg Let's Play serijala s Lokomotivom. Novi intake je pred nama, četvrti po redu, iako ovako na prvu rekao bih ne toliko dobar kao onaj prošli, to jest prošlogodišnji. Samo tri igrača koje vrijedi izdvojiti iz ovog youth intake-a, proći ćemo i su trojicu i vidjeti kakvi su. No, prošle godine smo imali četvoricu i prošle godine smo imali neke stvarno jako dobre igrače, tako da su oni postavili visok standard za koji ne znam da će ih ovi igrači uspjeti srušiti. Prvi od te trojice je Jenisej Šprajcer. Hrvatsko ime valjda je, ne znam ima li još neko državljanstvo. Nema, dobro, Jenisej Šprajcer. 3 Determination, Unambitious je personality, mislim da tu već možemo stati i reći da od njega neće biti ništa. Mislim, ništa. Ružno je reći ništa, ali sve što znamo o Football Manageru je da ta kombinacija Determination 3 i Unambitious personality znači da taj igrač se neće pretjerano dobro razviti i da teško od njega možemo očekivati u budućnosti igrača za prvi tim, tako da ne znam treba li nešto posebno njemu obraćati pozornost. Ovako ostali atributi za nekog koji ima 15 godina, posebno ovi goalkeeping atributi su odlični, ali zbog svega ovoga što smo rekli, to jest ova dva atributa, velika je vjerojatnost da i za 5 godina kada bude imao 20 godina da ovi goalkeeping atributi budu i dalje isti, jer se on dalje teško da će se razvijati. Tako da, Jenisej Šprajcer, jedan minus, mislim da tu više nema se što pretjerano za reći. Zatim, jedini koji ima svih 5 zvjezdica je lijevo krilo Filip Perić. Kod njega je Determination 14, Work Rate 12, Personality Fairly Professional. To je jako dobro. Desna noga, lijevo krilo, treba malo popraviti tehničke atribute. Ima 15 godina, tako da to i nije toliko loše. Tehnike 15, first touch 10, čak i ovi istaknuti atributi za jednog inverted wingera su 7, 8 ili 10, što je onako blizu toga da bude solidno. Za nekog s 15 godina je to već vrlo dobro. Strength je loš, to, iako to nije istaknuti atribut, ali svakako bi bilo dobro da svaki igrač, da ga se ne sruši baš toliko lako, da ga se ne izbaci iz ravnoteže, ali dobro. Filip Perić izgleda kao neko ko bi u budućnosti mogao biti dobar. Na njegovoj poziciji imam još i Marka Jovića iz, mislim, drugog youth intake-a koji se solidno razvija, ali on je lijeva noga na lijevom krilu. To nije ono što se uklapa meni u ovaj taktiku. No dobro, Filip Perić izgleda dobro, svakako puno bolje od onog golmana Šprajcera Jesineja i nebitno. Plus za Perića i svakako netko na koga treba obratiti pozornost u budućnosti u sljedećim sezonama. Zatim Nikola Jurić kao stoper, on je također ima 4,5 zvjezdice kao i golman. Malo bolji Determination 10, Work Rate odličan, Personality Balanced što je onako neutralno. Isto tako ovi tehnički atributi koji su potrebni za jednog stopera solidni, čak i za ball play defendera nema nekakav kritičan atribut koji je jako loš, 5 ili manje. Sve je to negdje 7, 8, 9, čak nema ni 7, zapravo ima. Composure 6 je najlošiji za ball playing defendera s kojima ja igram. Solidno, ne toliko kao Filip Perić, ali bolje od golmana i to puno bolje od golmana kojem izbjegavam govoriti ime. Isto tako jedna jako dobra stvar, obje noge su mu very strong, tako da se može služiti objema nogama, može igrati znači i lijevog i desnog stopera, mogao bi on igrati jednu i drugu poziciju, čak i da jedna noga nije toliko dobra, ali ja preferiram da desno imam dešnjaka, lijevo imam lijevaka na poziciji dvojice stopera. On se tu uklapa i na jednu i na drugu poziciju, on je nešto stariji od prethodne dvojice, ima 16 godina, ali i dalje dosta prostora i dosta povoljni atributi za njegov razvitak i da bude još bolji u budućnosti. Možemo ovdje izdvojiti i Erika Višića, desnog beka, ali zapravo isto kao i golman. 2 Determination, Unambitious, nećemo ga izdvajati, dosta je bilo. Prije nego što nastavimo dalje, kad smo već kod mladih igrača, imam dvije stvari za istaknuti, koje stvarno moram istaknuti i s kojima se moram pohvaliti.
Prvo je Tarik Deverić, on je mislim youth intake prošle godine, zapravo to ćemo bolje saznati, kreirao sam zabilješku youth intake, da, sezona 3, Tarik Deverić. Već sada solidni atributi, ali ono što želim pokazati je njegova cijena trenutna, on ima 16 godina, cijena mu je 6 milijuna do 7,6 milijuna eura, znači već sad je dosta cijenjen i mislim da, bez obzira što ima 16 godina, od sljedeće sezone bi mogao već pomalo igrati i u prvoj postavi, naravno on je desetka, tamo igra Kačavenda, Kačavenda je prvi izbor, ali u nekim utakmicama kad treba rotacije, možda će Groznica pasti u drugi plan, to jest treći plan, a Tarik Deverić bi mogao dobiti više prilike. Svakako u komentarima mi napišite što mislite o njemu, mislim da je on za nekog ko ima 16 godina da ima fenomenalne atribute. A kad smo kod fenomenalnog, još jedna fenomenalna stvar je za izdvojiti. Mladi tim, prošlom videu smo vidjeli da smo mi ispali iz Lige prvaka, izgubili smo, to jest igrali smo 1-1 s Barcelonom, to sam i skoro zaboravio. Odigrali smo 1-1 s Barcelonom, no dojam je kao da smo izgubili jer nismo prošli dalje. No, ako je neko prošao dalje, to je mladi tim, to jest juniorski tim Lokomotive, gdje se ovdje, filtrirat ćemo samo Youth Ligu. Zelena boja svuda oko nas. 8 utakmica, 8 pobjeda u ligaškoj fazi Lige prvaka. Prvo mjesto jedini sa 100% učinkom je bila Lokomotiva, juniori Lokomotive. Ovo su Dinamo igra u ovom drugom, ajmo tako reći, drugom kosturu, drugom dijelu Lige prvaka, ajmo tako reći, više ne znam šta govorim. I došli su također do osmine finala. Mi smo ovdje izbacili Bešiktaš, Dinamo je bio bolji od Atletico Madrida i sada u četvrtfinalu mi igramo protiv Napolija, Dinamo igra protiv Feyenoorda. Znači u nekoj ludoj završnici čak je moguće i hrvatsko finale između Lokomotive i Dinama u finalu juniorske Lige prvaka. Prošle godine, mogu vam to sada i pokazati, Dinamo igra u finale Lige prvaka gdje su izgubili od Milana. I ove godine je Milan u četvrtfinalu igraju protiv Kopenhagena. Tako da vjerojatno su oni naši najveći protivnici trenutno, ali u ligaškoj fazi oni su uspjeli jednu remizirati protiv Olimpijakosa. Mi smo odigrali svih 8 pobjeda i prvi smo u grupi, to jest u ligi, kako god. No sada kada smo riješili juniore, vrijeme je da se prebacimo na seniore. Utakmice u HNL-u. Nakon Barcelone i remija protiv Barcelone odigrali smo 4 prvenstvene, to jest 5 prvenstvenih utakmica, ali 4 smo dobili protiv Jaruna, Osijeka, Hajduka i Varaždina. Nakon toga se dogodilo čudo. Da, čuda su moguća i dogodilo se čudo, a čudo se zove da smo mi izgubili od Dinama. Kao što možete vidjeti, zadnji put smo od Dinama izgubili 17.12.23. Znači prošlo je 2,5, možda ne pune 2,5 godine, ali 2 godine i 3 mjeseca, 4 mjeseca skoro, od kad smo zadnji put izgubili od Dinama, između toga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 utakmica u kojima smo ili remizirali ili dobili. Ukupna statistika govori da u 19 utakmica imamo svaki po 5 pobjeda i 9 remija, gol razlika 24-24, iako među ovih 9 remija se broje i ova dva u polufinalu kupa i u superkupu gdje smo remizirali, ali smo mi na kraju na penale dobili. E sad, kako to želite računati, računajte, ili imamo po 5 pobjeda i 9 remija, ili mi imamo 7 pobjeda uz 7 remija i 7 poraza, može se to uzeti i kao takva statistika. Iako smo izgubili, i dalje smo na prvom mjestu prvenstvene ljestvice, 2 boda ispred Dinama nakon 27 kola, znači imamo još jednu rundu i jedan krug za odraditi, protiv svakog još jedan put igrati. Bilo je 5 bodova prije ove utakmice, sad su 2 boda i mislim da ćemo mi to do kraja riješiti u svoju korist. Što se Dinama tiče, ne znam imaju li oni još uvijek Europu, imaju. U knockout rundi su izbacili Galatasaray i to da su i dobili 4-1 pa izgubili 4-1 i onda dobili na penale. Sada im je protivnik Lazio. Dobro, Dinamo još ima 2 nastupa, barem 2 nastupa u Europskoj ligi. Tako da ćemo vidjeti, možda će i to držati i umornima, tako da imamo svoje šanse. Ali jesmo li u međuvremenu igrali kup? Nismo, u kupu smo u polufinalu izvukli Osijek, drugo polufinale je Varaždin Gorica. Vjerojatno ćemo osvojiti kup, vjerojatno, ali nećemo se zaletati.
Mislim, trenutno nas jedino Dinamo, iako nas i Dinamo već dugo nije pobjedio, ali Dinamo nas može dobiti onako da i se, da smo ravnopravni s njima. Može nas naravno dobiti i Rudeš, kada odmaramo igrače pa nas iznenade ili tako nešto, ali ono 11 na 11, iako smo tu izgubili i od Osijeka. Dobro, to ćemo zanemariti. Rekao bih, protiv svi smo favoriti, osim protiv Dinama, protiv kojih smo blagi favoriti. Sad smo već došli u tu fazu da možemo reći da smo i protiv Dinama blagi favoriti, a protiv svih ostalih smo favoriti, naravno govorim o hrvatskim klubovima. Prije utakmice protiv Rijeke, s kojim ćemo otvoriti četvrti krug u HNL-u, naravno transferi. E, tu je bilo dosta stvari koje smo napravili, iako to možda ovako ne izgleda. Ono što se dogodilo je da smo kupili jednog igrača, ali o njemu ćemo tek kada prođemo što smo radili po pitanju izlaznih transfera, jer to je ono bitno. Bartol Kardum je otišao u Porto, 5 milijuna eura do 6,5 milijuna eura, ovisno o bonusima. Zašto? Ponuda je bila solidna, a ja i dalje mislim da on ima solidan potencijal, ali da taj potencijal ne koristi najbolje i ne razvija se onako kako sam ja mislio da će se razvijati. Ti mentalni atributi su još uvijek prosječni, a on meni već igra, igrao je cijelu sezonu prošlu u Šibeniku, igrao je sada kod mene gotovo redovito prvu polusezonu i nije igrao, hajde da se on ne razvija, ali da igra dobro, ali on niti ne igra dobro. Tako da sam ga odlučio prodati, vidjet ćemo što će biti. Zbog njegovog odlaska došao je Omar Benamar iz Maroka, koliko sam ga platio, 3 milijuna eura. Finishing je loš, ostalo se da, mislim i finishing se da ispraviti, ostalo je solidno za nekog koji ima 18 godina i mislim da u budućnosti će biti samo bolji, pogotovo jer za sljedeću sezonu će mi trebati još jedan igrač na toj poziciji, jer će vjerojatno na ljeto Marin Petkov napustiti klub. Što se ostalih odlazaka tiče, ništa bitno, neke posudbe, neki odlasci nekih nebitnih igrača, ajmo reći nebitnih igrača ili manje bitnih igrača, to ne moramo posebno niti prolaziti. Da, Marin Petkov je odlučio da će na kraju ugovora koji ističe sljedeće ljeto, ne ovo nego sljedeće, da će provjeriti opcije ili tako nešto koje bude imao, ali to znači da ću ga ja već ovo ljeto pokušati prodati da zaradim na njemu dok se još nešto može zaraditi. Naravno, sada kada smo ispali iz Europe i kada nam je ostao samo HNL, pokušavam u ovim, ajmo reći, slabijim utakmicama već gurati ove igrače koji su mlađi i od kojih očekujem više sljedeće sezone. Jedan od tih je Cruz, koji zapravo igra i sve utakmice, on je postao prvi desni bek. Traže ga Liverpool, Manchester City, Paris Saint-Germain, pitanje je koliko ćemo ga još uspjeti zadržati. Ali postao je prvi desni bek, izgurao je Cipetića iz te uloge. Mersina i zasad je u obrani, iako je moguće da će uskoro Gabriel Noy zajedno s Utrobičićem biti standardni stoperski par. Naravno, sve će više i Ben Amar dobijati šanse ispred Petkova. A to je zapravo sve što se tiče promjena, ostalo će ostati kako je, jer drugi zasad ne traže odlazak, ne planiraju odlazak, ja ih ne planiram prodati, tako da njih planiram i za sljedeću sezonu. A jedan igrač koji mi je u problemima za sljedeću sezonu je i stoper Ante Utrobičić, on je naš junior, igrač koji postoji originalno u igrici i igrač kojeg sam ja već od prve sezone targetirao kao nekoga tko će igrati u prvoj ekipi i evo ga igra u prvoj ekipi, ali čini mi se da je njegov potencijal dosta ispod onoga što sam ja mislio da će biti, jer on sada trenutno košta u onom rasponu je nekakvih do pola milijuna eura, čini mi se, možemo ovdje vidjeti da 26.000 do 250.000 eura. Takva procjena govori da ga Football Manager baš i onako ne procjenjuje ga kao što vidimo na veću cifru, ajmo reći, ne cijeni ga dovoljno, barem onoliko koliko ga ja cijenim, i to mi govori da njegov potencijal nije nešto pretjerano velik. S druge strane, ovo je poništen gol, to se moglo vidjeti, da, moglo se vidjeti i odmah da će to vjerojatno biti poništen gol. Drugi pokazatelj toga da on baš nije nešto pretjerano talentiran
i da se neće nešto pretjerano razviti, barem ne u ovom save-u, tko zna, možda ima dinamički potencijal, pa u nekom drugom save-u bi se bolje razvio, već ga neko vrijeme želi Gorica koja je u drugoj ligi i Gorica šalje ponude, naravno on ne želi otići iz Lokomotive u Goricu, ali činjenica da ga ne traži, ajmo reći, ajmo početi s Dinamom da ga ne traži, a kamoli neki drugi klubovi iz inozemstva, to već nešto govori, pogotovo jer on već treću, čini mi se, sezonu igra u Lokomotivi standardno. Naprimjer, Cruz je sada tražen od, vidjeli smo prije, Manchester City, Paris Saint-Germain. Kad nekog igrača traže takvi klubovi, to on govori da on ima velik potencijal i da će se vjerojatno razviti u vrhunskog igrača kasnije. U Trobičića ne traže takvi klubovi. Džuahru bi mogli tražiti ako nastavi zabijati ovakve golove. Šalim se, naravno, neće Džuahre nikad igrati za takve klubove, ali ovakve golove može zabiti čak i Čavlini koji je među najboljima, mislim uz Labrovića, najbolji po clean sheetovima golman lige. I da, može se pojaviti problem da ćemo sljedeće sezone, sezone poslije toga, već tražiti i zamjenu za Utrobičića, a obzirom da i Mersina je već polako ga stižu i godine, možda čak i ne godine, 27 godina, da, vidite ovaj profil. To sada već za nekoga ko planira igrati standardno u Ligi prvaka, već to nije dovoljno. I treba će se tražiti novi stoper. Gabriel Noy je jedan od tih mladih stopera koji bi mogli nešto postići. Ali čini mi se da ću trebati još jednog takvog stopera, lijevaka. Pa ćemo vidjeti. Kačavenda odlično za Čuljka, ali Čuljak je malo zaostao, nije to dobro iskoristio. Kačavenda ponovo na lopti i Kačavenda 1-1. Samo 5 minuta nakon što smo primili gol, izjednačuje Lukas Kačavenda. Dok ja pričam o igračima u obrani koji se ne razvijaju, to jest kojima će uskoro trebati zamjene, uspjeli smo zabiti gol. Da. To je sve što imam za reći po pitanju planova za... Šta je ovo, majko mila? Ovdje je bilo nesporazuma u obrani, dobro, pa je Obregon izblokiran. Dok sam ja gledao dolje ocjene igrača, nisam gore niti spazio što se događa. Samo sam jednom vidio da je Obregon gotovo sam pred golom. No dobro, dobro se sve završilo. Bošković sada ima loptu. Rak u Trobičić, ponovo Rak, Alvarez na Stojkovića i sada idemo ubačaj, ali neprecizno, no doći će Bošković do lopte i pucati preko gola. No dobro, da završim priču što sam planirao o planovima za roster za sljedeću sezonu. Stoperi, desno krilo će trebati još jedno, to je... Za sad to, naravno, vidjet ćemo hoće li tko otići. Čuljak je imao ponude, može li Durdov preuzeti mjesto glavnog napadača, ne znam, možda može. Kačavenda će izaći, ući će ovdje Šotiček, a Stojković će na desetku. Kačavenda je dobio nekakav udarac, tako da će izaći van. No dobro, svakako... Ako vi mislite da bih ja još trebao neke druge pozicije pojačati, komentari su mjesto za to, pa ćemo vidjeti što možemo po pitanju toga napraviti, a u ovoj utakmici nam ostaje da se pokušamo izboriti za ta tri boda. Dinamo nam puše za vratom, da oni, kao što smo rekli, imaju te dvije utakmice, minimalno dvije utakmice u Europskoj ligi koji će ih umoriti, ali imamo... Zadnje kolo igramo protiv njih, mislim na Kranjčevićevoj. Možda će i tada pasti odluka o naslovu prvaka. Ja se nadam da ću to koji prošle sezone riješiti prije. Jer mislim da sam negdje i prošle sezone u ovo vrijeme, tu jednu rundu prije kraja, bio negdje izjednačen s Dinamom i onda jednostavno u toj zadnjoj četvrtini smo imali jako dobre rezultate i došli smo do naslova na kraju i to čak uvjerljivog naslova. Dinamo je dosta gubio bodova i taj naslov je bio čak negdje oko 10 bodova razlike, nisam više siguran, ali znam da je na kraju izgledalo po bodovima lakše nego što je bilo.
ide Rijeka u neku vrstu kontre, Križanović do Bregona, Čavlina brani ovaj put. Obregon je još jednom imao dobru šansu, kao i onu kad je bio skoro prazan gol, ali i ovaj puta samo korner, samo kakva je situacija bila, možemo reći samo korner za Rijeku. I još jedan korner će biti. 6-3 ocjena Čuljka, on će trebati van. 6-5 Alvareza, on također može van. Znači Cvijanović i Durdov idu u igru. Još su nam ostale dvije izmjene za zadnjih 20 minuta ili nešto manje. Da, ovih krila, isto Petkov 6-6. Umjesto njega će ući Aliju i umoran je Bošković, umjesto njega će ući Tomek. To su dvije zadnje izmjene, da vidimo samo ovo, ako sada ne zabijemo gol. Šotiček, neko je bio u offside-u, Utrobičić je bio u offside-u. I dalje nisam siguran trebam li ovu ofenzivniju taktiku koristiti, jer nije mi ništa baš pretjerano dobro donijela. Kada lovim rezultat i prebacim na tu taktiku, gotovo ništa se ne događa, čak ni highlight nemamo, pa izgleda onako antiklimaks bude pravi, ali da, možda čak zadnjih, iako zadnjih 5 minuta je možda čak i prekasno da se to napravi, zato idemo odmah. Pa šta bude ako čak i izgubimo, ako nas iskontriraju, to je samo jedan bod, nadoknadit ćemo to. U sljedećim utakmicama Kruz na Aliju, a Labrović brani. Možda naša najbolja prilika u drugom dijelu. Nismo nešto prilika stvorili koliko se sjećam. 89. minuta, imamo novi napad, ali hoćemo li doći do lopte? Hoćemo. Mersinaj naprijed na Stojkovića, ali ovo je bilo jako loše. Došli smo dobro u 16 terac, ali onda ovaj udarac je bio Stojkovića jako loš i Labrović je to s lakoćom obranio. Geisler na Selahija, Selahi do Križanović, ovaj na Džuahru. Dobro je, nema penala, Džuahra je izblokiran, Ampem. Je li bio offside? Moguće da je ovdje Ampem bio u offside-u. Vidjet ćemo to ponovo, ali čak mislim da neće biti pogodak. Tako je, nema pogodka. Odmah mi se činilo da je u offside-u ovdje kada je Križanović pucao, da, tamo je zaostao. Ampem i nema gola. Još je 2 minuta do kraja, 1 minuta do kraja i bit će kraj. Samo 1-1 šteta. Trebali smo dobiti ovu utakmicu, mislim da sam u jednom od prošlih videa govorio da mi je Rijeka već postala mušterija. No ovdje su uzeli bod, treći su na tablici, imaju se pravo nadati da će trećim mjestom sljedeće sezone igrati Europsku ligu. Jedino što ih može spriječiti u tome je da ja ne osvojim kup. Jer ako ja ne osvojim kup, onda će pobjednik kupa igrati Europsku ligu, a to će biti Osijek, Varaždin ili drugoligaš Gorica, koja će se vjerojatno vratiti u prvu ligu, 9 bodova ispred Vukovara, 11 gola prije kraja. Mislim da su cijelo vrijeme na prvom mjestu, tako da mislim da će se oni vratiti bez problema. A mi se vraćamo s novim videom sutra, hoće li to biti zadnje kolo u kojem igramo protiv Dinama ili finale kupa, ako dođemo do njega. To ćemo vidjeti u hodu, vidjet ćemo hoće li to zadnje kolo ićemo odlučivati, pa ćemo na temelju toga odlučiti koja utakmica će biti u sutrašnjem videu. Do tada, ako još niste kupili FM23, link u opisu videa, posjetite, tamo ćete saznati kako to napraviti po najboljoj cijeni na tržištu. Osim toga, lajkajte video, pripratite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, ostavite komentar ispod videa, a mi se vidimo sutra i do tada uživajte i te pozdrav!